Vukovarska nacionalna memorijalna bolnica dr. Juraj Njavro bila je srce obrane Vukovara, a zadnjih godina postaje sve cjenjenija bolnička ustanova u Hrvatskoj. Tako je 2018. bila proglašena trećom najboljom hrvatskom bolnicom iza riječkog KBC-a i KBC-a Sestre Milosrdnice. Visoke standarde koje je u svoje vrijeme postavila doktorica Vesna Bosanac nastavljaju i dalje razvijati. Nakon što je nedavno otvorena novoopremljena senzorna soba za djecu, uskoro slijedi i završetak cjelokupnog opremanja odjela za fizikalnu medicinu, obogaćenog do sada nepostojećim sadržajem. Ulaganje uvijek ima, a bolnicama uvijek nešto fali. Dobro smo opremili fizijatriju, sad smo tamo napravili zgradu zajedno s bazenom koji još nije u upotrebi, ali bit će dok prođe još određene tehničke provjere. I u konačnici taj cijeli fizijatrijski krug je zatvoren i uskoro ćemo vjerojatno moći krenuti sa svim što je predviđeno. Ni Vukovarska bolnica nije izuzeta od kadrovske problematike. Novi liječnici se u intervalima zapošljavaju, pa je sadašnji broj doduše dostatan, no da ih je više, višak se ne bi stvorio. Liječnika nikad nije dovoljno, uvijek bi ih moglo biti više, ali za sad imamo dovoljan broj i uspijevamo se odhrvati zahtjevima koji se postavljaju pred ovu bolnicu, odnosno odjele ove bolnice. Broj zaposlenih je negdje oko 670-675. Točan broj medicinskog kadra, ne znam jer se on mijenja, skoro smo primali neke ljude, ali za sad je još uvijek broj medicinskog kadra dostatan za obveze koje se stavljaju pred nas. No opseg i obveza će rasti s vremenom, a to se već sada osjeti i u dijagnostičkom dijelu pružanja usluga koji bilježi sve duže liste čekanja. Kako se širi glas o kvaliteti usluga i osoblja, sve češće i pacijenti iz daljega biraju ovu bolnicu. Liste su čekanje dugačke, znate, mi imamo na nekoliko točaka dosta dugačke liste, ali koliko god ih smanjivali, od kako se počelo jedno naručivanje, one se popune s različitih strana, dakle ne samo iz naše Županije, nego iz drugih, i bit će se vrlo teško, ma koliko god radili, osloboditi tih dugačkih lista, pogotovo na magnetu, kolor dopleru i tako nekakvim specijalističkim pretragama koje zahtijevaju i duže vrijeme i duže trajanje same pretrage. Od proglašenja Vukovarske bolnice nacionalnom memorijalnom, funkcioniranje ustanove nije se značajnije promijenilo, osim što u nazivu sada odjekuje eho prošlosti, kaže ravnatelj. Kad je pak riječ o daljem razvoju bolnice, najviše se pak očekuje od države u čijoj ingerenciji ustanova i jest.